Draga djeco, dobar dan. Evo, stigao nam je i taj petak. Vi dobro znate da mi petkom nemamo domaću zadaću, ali naša škola na HRT-u 3 traje samo 1 sat i to je za nas premalo. Ja znam da vi želite puno više od toga raditi i da vam sigurno već sad nedostaje škola, pa sam nešto za vas pripremila što ću s vama podijeliti na ovaj način. Ajde pogledajte što ovdje piše. Baš me zanima ko će uspjeti pročitati. Idemo krenuti redom. Pišu brojke 2 i 7. Njih zajedno čitamo 27. 27. A kako čitamo brojeve iza koje smo stavili točku? To smo već rekli jednom, više puta smo to rekli na nastavi, pa se sada malo prisjetite. Čitamo 27. a sljedeća riječ je ožujka. 27. ožujka. To je današnji datum. Datum još možemo reći i nadnevak. Današnji nadnevak je 27. ožujka, a to nije bilo kakav datum. On je nama važan zato što danas obilježavamo idemo zajedno, može? Svjetski dan kazališta. Tako je, danas obilježavamo Svjetski dan kazališta. A pošto smo mi u takvoj situaciji da baš sada ne možemo ići u kazalište, odlučila sam da ovaj dan obilježimo jednim igrokazom. Pogledali ste igrokaz o pužu i mišu. Taj igrokaz možete pronaći u svojim udžbenicima na strani 64. Ali nemojte sada, to ću kasnije još jednom ponoviti, budete si otvorili pa ga možete vi pročitati i sami. Evo, odglumila sam jedan igrokaz za vas, jer igrokaz upravo je namijenjen tome da se on odglumi i da se možda kasnije izvede na nekakvoj pozornici. Pa sam ja jednu pozornicu pripremila ovdje. A u tome igrokazu pojavila su se 2 lika, odnosno pojavile su se 2 uloge. Znate li vi koje su to uloge? To su puž i koja je bila druga uloga u ovome igrokazu? Druga uloga bio je miš. Znači u našem igrokazu bile su 2 uloge. Uloga puža i uloga miša. Naš igrokaz napisala je Josipa Franjić Radulović, jedna hrvatska spisateljica. I ovaj igrokaz govori o susretu puža i miša. Nadam se da vam se igrokaz svidio. Nadam se da će netko od vas možda pripremiti neki sličan igrokaz i malo se pozabaviti time u ovaj petak i da ćete uživati u tome. A ja vam prikazujem sada jedan papirić na kojem piše što bih voljela da zapišete u svoje bilježnice. Pazite, ja sam zapisala plavom bojom zato da bolje vidite, ali vi zapisujte olovkom. Dogovoreno? Evo ga. Stiže. Ovako. Otvorite lijepo vaše pisanke i prepišite što piše ovdje na papiru. A ja ću sada s vama pročitati. Piše puž i miš. Josipa Franjić Radulović. Ovdje nisam napisala Josipa, nego sam napisala J i stavila sam točku. To je kratica. Znači, skratila sam ime naše spisateljice Josipe, da moramo malo manje pisati. Samo sam stavila inicijal, odnosno prvo slovo njezinog imena. J. Franjić Radulović. Zatim ide jedna rečenica. Igrokaz govori o susretu puža i miša. I na kraju sam ispisala uloge. Puž i miš. Samo bih vas htjela podsjetiti da kada pišete lijepo,
uredno, koncentrirano, od crte do crte, a ako ste slučajno pogriješili, nemojte se bojati koristiti gumicu. Eto, djeco, to bi bilo to od mene što se tiče hrvatskog jezika, a sada lijepo našiljite olovčice i krećemo u akciju.